Ja ću također iskoristiti priliku da isto predstavim svoje najbliže suradnike i dio moga tima, glavna državna rizničarka Ivana Jakir Bajo, državni tajnik Željko Tufekić, zajedno sa puno naših kolega i kolegica, poglavito kolegica u riznici koje je proteklih dana i tjedana radilo jako naporno i puno kako bismo evo uspjeli nešto što smo si sami zacrtali ove godine puno ranije nego što je to bilo uobičajeno, donijeti i prijedlog državnog proračuna za iduću godinu, a paralelno sa tim na sjednicu vlade uputiti i rebalans proračuna za 2017. Kao što je Sunčana najavila, nekoliko riječi o rebalansu. Dakle, onaj dio edukacije u smislu planiranja proračuna iz takozvanih općih izvora u odnosu na ove ostale izvore, ja mislim da smo već i napravili i unatoč tome što je dosta vrlo specifična stvar, ali mislim da se može i pojednostaviti za sve građane Republike Hrvatske, dakle onaj dio koji stvara deficit i koji na konačnici imamo i nekakve potrebe za zaduživanjem i plaćanjem kamata držimo u potpunosti pod kontrolom. Dakle, kako je originalno bilo planirano, tu razinu rashoda držimo ovu godinu i napravili smo jednu, ja bih rekao, kvalitetnu preraspodjelu unutar pojedinih razdjela sa najvećim naglaskom upravo na segment zdravstva. Nije nikakva tajna, o tome i resorni ministar, i ja, i predsjednik vlade, naravno, svi smo već govorili o visokim dugovima u zdravstvu i financijskoj i fiskalnoj održivosti samog zdravstvenog sustava. Na ovaj način stvorili smo dovoljno prostora, i ja bih rekao, onoliko koliko smo stvorili za ovu godinu bismo karakterizirali kao dovoljno da u najmanju ruku uspijemo sanirati određene obveze, kako ovih KBC-ova, dakle bolnica koje su pod izravnom ingerencijom ministarstva i HZZO-a, tako i prema županijskim bolnicama da ide određeni dio transfera kako bi se njihovi rokovi plaćanja, odnosno dugovanja, podmirile i skratili. Naravno da to ni u kojem slučaju neće biti rješenje svih problema zdravstvenog sustava, ali smatramo da je to unutar proračuna za 2017. napravili smo jedan kvalitetan iskorak. Ono što također znate vrlo dobro, već je nekoliko puta bilo i predstavljeno, imamo naravno povećana sredstva i za elementarne nepogode, to je u razdjelu Ministarstva financija, sa onih već uobičajenih 20 milijuna koji se planiraju godišnje u proračunu, digli smo na 100 milijuna. Također, povećanje sredstava za Ministarstvo znanosti i obrazovanja, obzirom na, s jedne strane imamo potpisani sporazum krajem prošle godine sa sindikatima državnih službi, a što se tiče javnih službi, to su odluke vlade ove godine, po pitanju povećanja i uvećanja osnovice, sjećate se i sami, prva je bila još početkom ove godine s prvom plaćom za veljaču, nakon toga plaća za rujan. Također imamo i nekoliko drugih stavki koje sam sve taksativno pobrojao na sjednici vlade. Naravno, ako imate kakvih pitanja, uvijek smo spremni i voljni o njima porazgovarati, odnosno odgovoriti konkretno. Što se tiče prihodne strane proračuna, dakle, bilo je tijekom godine nekoliko revizija od strane, naravno, svih naših uglednih i renomiranih ekonomskih analitičara i institucija u smislu projekcija BDP-a. Mi smo, evo, i ovaj puta ostali na istoj projekciji koja je bila originalno planirana, tih 3,2%, međutim, evidentno je da pojedini porezni oblici, ponavljam, poglavito PDV i porez na dobit, su ostvareni u značajno boljem iznosu i ostvarili su u značajno boljem iznosu u odnosu na prvotno planirane. Tako da smo, naravno, kako je već i praksa bila prošle godine i inače kao ministar financija uvijek to zagovaram, upravo taj višak poreznih prihoda iskoristili za smanjivanje deficita, a posljedično i duga, odnosno za stvaranje dodatnog prostora za sljedeće etape, ja ću reći, poreznog rasterećenja. Nemojmo zaboraviti, očito moramo to na neki način stalno ponavljati, ove godine porezno rasterećenje u ukupnom iznosu od 2,5 milijarde kuna evidentno pokazuje i potvrđuje nešto što sam i tada rekao kad smo ga predstavili, da u poreznom sustavu i u poreznom smislu manje vrlo često znači i više. Dakle, manje stope poreza, manje oporezivanje i manje ovoga porezna presija proširuje bazu, a isto tako kroz generiranje gospodarske aktivnosti, potrošnje i investicija stvara, naravno, povratni, pozitivni povratni efekt kako u gospodarstvo, tako i u sam proračun. Ono što je najvažnije na kraju reći za sam rebalans, i što sam predstavio, dakle, deficit državnog proračuna je manji za 2,5 milijarde kuna
i svodimo ga ponovno kada uzmemo i izvanproračunske korisnike i lokalnu samoupravu, sve ono skupa što konsolidiramo sukladno ESA 2010 metodologiji, svodimo ga ponovno, ja bih rekao, nakon povijesno rekordno niskog deficita 2016. na još niži 2017. godine. Ispred nas su još dva mjeseca u kojima taj proračun izvršavamo. Mi duboko vjerujemo i smatramo u Ministarstvu financija da će evo rezultat biti čak i blago bolji od ovoga koji smo danas predstavili. Hvala.